Jao, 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 što se ovo danas događa, ljudi, prije, koliko, prije pola sata, sat vremena bio je na 28.000, Bitcoin je dotaknuo 28 svi su nabrijani, idete the moon, svi očekuju da se više neće dogoditi, niti jedna korekcija, nego da će ono kao u Dubaju kad uđete u lift, idete gore na 150. i kad idete pravo gore na milijon dolara i to je to super sve pet ovaj tjedan nas čeka u tjednu koje je ispred nas u biti danas je nedjelja čeka nas još jako puno vijesti na našu sreću jako puno je negativnih vijesti za bankarski sektor, puno vijesti razno razne brojke će izlaziti, pratit ćemo pres konferencije, puno različitih novosti, bit će to, svega i svačega. I zato je dobro da pratite ovaj kanal. Naravno ako još niste zapratite svakako ovaj kanal. I večeras imam za vas par vijesti. By the way, ja sam isto jako uzbuđen, naravno zato je danas nedjelja. A to znači kao što sam vam obećao, od sutra kreće isporuka za cijeli svijet moje knjige kripto istraga. Znači, ako vas zanima 47 točaka na koje ja stavljam fokus kad radim kripto istrage, kad pronalazim projekte, onda je svakako kripto istraga za vas od sutra kreće svima isporuka. Mi ćemo se danas baviti sa nekoliko različitih temica, ovdje bit će jako zanimljivo. Par sati nije bilo videa, zamislite. Ovaj bio sam na nekom rođendanu, ovaj pa, pa se malo odužilo. E, Toni Grgen, novi gold član. Želim se zahvaliti Toniju koji je postao član kanala i odabrao gold paket nemam riječi, hvala najljepša Toni. Međutim, sad se stvorila ta priča, Bitcoin za 90 dana na milion, da li će, neće, i onda se postala jedna super anketa i evo ga, nije loše na CoinGecko, to je ipak ovaj 16.000 glasova, ipak je malo reprezentativniji broj i svi ovi koji su glasali su ipak kriptoholderi, Kripto, ovaj, kripto loveri, evo najviše ljudi smatra, ja sam isto glasao za ovaj drugi rezultat, neko moje mišljenje isto je 43% ljudi, Znači 90 dana od danas su prilike da se može očekivati Bitcoin da će plesati tu negdje oko 30 tisuća dolara. 90 dana od danas to je, e, znači koji je danas datum, 19.3., 4., 5., 6., pa ne znam, možda je ovo malo i previše pesimistično. Svi znamo da je prvi šestoga što će se događati u, u Hong Kongu, u Kini ulazak velikih korporacija u Bitcoins. Dobro, neka, on, neka bude donja granica 30 ja ću biti zadovoljan tako da nema panike, nema žurbe. Uglavnom to su, to su ti prvi rezultati, prvi rezultati ankete uh, kako stojimo. Moje neko mišljenje je da ćemo biti i više, ali dobro, neka ostane ipak moje mišljenje jer ipak na ovom kanalu, već znate, sve to samo moje osobno, osobno mišljenje. A, idemo pogledati još jednu jako zanimljivu stvar. Ovo je, ovo isto treba pogledati, znači, riječ Bitcoin, ovo je važno ljudi, riječ Bitcoin na Google Tri dana je eksplodirao pojam pretrage riječ Bitcoin, međutim to je super sve pet, međutim mene više veseli ovaj drugi pojam koji se pretražuje na, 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 na internetu, sad ću vam pokazati ovdje, znači prenose već to portali, bank, znači bankarska kriza, bank runs i takve stra, stranice i takvi pojmovi na Google su pretrage otišle u nebo i što nam to govori? Strah. Strah, strah, uvukao se veliki strah. Najjače ljudske reakcije dolaze kad se strah uvuče, kad se bojiš za nešto, kad se bojiš za svoj kruh, za svoju budućnost, za svoj posao, za svoj novac, za kruh sutra tvog djeteta i jednostavno pogledajte što se događa. Ovo je pojam znači bank failure, eksplozija pretrage. Pogledajte prije, niko živ to nije pretraživo. Onda imamo dolje pojam, znači bankarska kriza, isto tako, pogledajte, Znači, ljudi pretražuju, ljudi su se krenuli informirati. Prvo, strah, prvo idu provjeriti što se događa, sve ove pojma vezano za banke pretražuju, uvukao se veliki strah i onda nakon toga traže rješenje. A imamo prvi put situaciju možda u povijesti, ovo nisam ja rekao, ovo sam danas vidio mnogi stručnjaci koji prate kriptovalute, to govore. Mnogo puta u povijesti imali smo bankarske krize kad su banke padale. Međutim, ovo je prvi put u povijesti da imamo rješenje, to rješenje zove se Bitcoin. 2008. kad je bila jedna od najvećih kriza u povijesti, kad su padale banke, baš nakon toga je nastao Bitcoin i baš zato je smišljen Bitcoin. Da li nam je trebala još jedna velika kriza da ljudi shvate da je Bitcoin to rješenje? Ja ne znam. Vi recite. Vi recite. Recite mi u komentarima što mislite. Evo ispod. Svi su govorili, on je zaključao komentare. Evo vam sad možete pisati što god želite. Ovaj Idemo dalje. Što sam još, što sam još iskopao? Ovo je jako zanimljivo, tako mi je drago da je probio, da je probio tih, tih, ovaj, tih 28. I znate što je još? Ovo je u posljednjih 9 mjeseci najbolji rezultat Bitcoina. Najbolji u 9 mjeseci. A što se sve izdogađalo u posljednjih 9 mjeseci? Di mi je tabla, ide tabla. Ide tabla jer ovo vam moram, ovo moram uh, reći na ovakav način. Po meni glavni događaj koji se dogodio na kripto sceni u posljednjih 9 mjeseci zove se FTX i puno se toga izdogađalo, drugoga međutim FTX i ako je, je ova cijena Bitcoina, ako je ovo pad FTX-a se dogodio, ako je sve otišlo dolje, ako smo jedva preživjeli krizu i ako smo se sad vratili tu gdje jesmo, što se dogodilo u ovom ovdje bazenu, u ovom ovdje velikom padu koji se dogodio za vrijeme uh, pada FTX-a. Što se dogodilo? Vratili smo se jači nego ikada, vratili smo se educiraniji više nego ikada. Ovo je jako važno. Prije pada FTX-a i poslije pada FTX-a, kakva su vaša razmišljanja o čuvanju Bitcoina na novčanicima, recimo? Samo taj pojam. Eksplodirala je prodaja novčanika. Ljudi su shvatili, ako vaše kriptovalute nisu na vašem novčaniku, ako ih držite na mjenjačnicama, već sutra se može dogoditi jedna loša odluka i vaša mjenjačnica propadne, milioni ljudi ostanu bez svega i vi među njima. I više si nitko ne želi dozvoliti da oni budu žrtve nekog novog pada u budućnosti, neke nove mjenjašnice i tako dalje. I u ovom padu propasti, to je veliko, kad je Bitcoin bio mrtav, kad je sve propalo, naučili smo da u biti treba biti pametan i donositi prave odluke. Za par godina nitko se više neće sjećati ftx ili tako? Niko živ Danas da napravite na, baš na Wall Streetu mislim da napravite anketu, da zaustavite sto ljudi da ih pitate, upitnik da im date i da im kažete koja banka je propala 2008. godine nakon čega je nastala jedna od najvećih uh, gospodarskih kriza uh, u svijetu. Mislim da 80% ljudi ne bi znalo. Show must go on. Show se nastavlja i jednostavno ljude nije briga. Dolaze nove generacije, dolaze nova vremena i zato ljudi nabavite se svakako Nabavite si novčanik sklonite, sklonite svoje kriptovalute. Idemo dalje. Idemo dalje. E, Chong Peng Zhao kaže, zapamtite ljudi, Bitcoin se ne može printat. Jer sad opet izašla ta vijest, Fed printa novac, Fed printa novac. Samo se priča o, o, o printanju novca e, i da je novac neograničen jer ga oni mogu printat koliko god žele. Mogu, ali postoji nešto što je neograničeno. Postoji Bitcoin. Idemo dalje. Broj adresa danas koje imaju Bitcoin je veći od broja adresa koje su imale Bitcoin kad je Bitcoin bio na 69.000 dolara vrijednost. Ovo je jako važan podatak. Danas je već veći broj nego onda na all time high rezultatu, a mi smo danas recimo dotaknuli 28.000. Znate ljudi što mene zanima? Mene zanima sljedeće. I volio bi uh, da mi date svoje mišljenje. U dvije teme me zanimaju. Dvije teme me zanimaju. Uh, ako ste došli do ovog dijela videa, Uh, ovako, Bitcoin će biti tema, uh, ali prije Bitcoina zanima me, palo mi je na pamet, što mislite da, uz, da ovaj zid obojam u crnu? To, to mi je bitno vaše mišljenje, mislim da me previše pojede ova bijela boja. Uh, joj kako ovo zvuči, da me previše pojede bijela boja, ne mislim na ono drugo bijelo, ovaj, nego samo ovaj zid treba ovaj... Treba bojati u crno i nekako sam na, na granici da, da sam donio odluku da ću to napraviti. To je prva stvar koja me zanima uh, od vas. Uh, druga stvar, uh, ovdje smo najviše pričali o Bitcoinu, tako da ću ispod... Onda imamo tri stvari. Druga je znači, uh, tangen Wallet, ako želite osvojiti, u komentar ispod ovog videa napišite kriptovalute Bitcoin. Te dvije riječi, pošto je tema bila najviše Bitcoin, napišite kriptovalute Bitcoin, obavezno dodajte jedan like i idete i vi u izvlačenje, možda osvojite ovaj tangen Wallet. A ono što mene zanima od vas, iskreno mišljenje i volio bi da se uključite, e, ovdje nemam opciju edita, ovdje sam krivo napisao Bitcoin, e, zaboravio slovo i, ali nema veze. Zanima me od vas da se izjasnite tu na kanalu, vam je već postavljena anketa, Bitcoin je 28.000, mislite li da je Bitcoin još uvijek jeftin? Nula glasova u ovom trenutku, sad sam stavio anketu, Bitcoin je još uvijek jeftin i ovo je već skupa cijena. Recite me vi što mislite. Moje mišljenje znate, ja sam već puno puta ponavljao ovdje na kanalu što se mene tiče Bitcoin je jeftin, ali neću vama govoriti sada i vi se tako izjasnite jer ništa na ovom kanalu nije financijski niti kripto savjet pa je tako i ovo samo moje mišljenje. Ovaj, Molim vas od srca sudjelujte u anketi i naravno nemojte zaboraviti još večeras pred naručbe, od sutra kreće isporuka u cijeli svijet, kripto istraga dolazi na vaša vrata, 47 točaka na koje sam ja stavljao fokus pretražujući bez puća interneta i kriptovaluta, pretražujući stotine i stotine projekata i tražeći one za puta 2, puta pet, puta 10, puta što ja znam koliko. Vidimo se uskoro.